U Institutu Plavi svijet u Velom Lošinju američki studenti do kraja godine uče o ekosustavu Jadrana. Posebno ih zanima populacija morskih sisavaca i kornjača. Škola za terenske studije sa sjedištem u Massachusettsu studente iz svih krajeva SAD-a šalje na studijska putovanja i razmjenu. U suradnji s Institutom Plavi svijet, 15 studenata svoj prvi međunarodni semestar provodi u Velom Lošinju. Emily, Sara i Chloe ne kriju oduševljenje lokacijom, ali i izazovnim interdisciplinarnim sadržajem koji im otvara vidike očuvanja dupina, kornjača te ekološkim istraživanjima ne samo na terenu, već i u laboratoriju. Želim biti morska biologinja. Sada sam na prijediplomskom studiju, a planiram ići i na doktorat. Ovo će mi pomoći u stručnom dijelu. Učimo o zaštiti i oporavku morskih kornjača i dupina. Stigla sam ovamo kako bih nastavila istraživati zaštitu okoliša mora, kao i ljudski utjecaj na taj ekosustav, primjerice kroz turizam. Škola za terenske studije i Institut Plavi svijet zajedno su nevjerojatni. Puno nas vode na teren i u podmorje. Učimo uistinu mnogo. Takav spoj ne možete pronaći gotovo nigdje drugdje na svijetu. A mi smo ove ambiciozne studente zatekli u početnom učenju hrvatskog jezika. Oni dolaze tu zapravo da bi naučili razne metodologije istraživanja, uglavnom znači, kitova, dupina, morskih kornjača i drugih povezanih tema. Znači sve se vrti oko tema zaštite mora i morskog okoliša. U cijelom Jadranskom moru živi oko 10.000 jedinki dupina. U našem dijelu Jadrana brojnost im varira oko 200 jedinki. U Lošinjskom akvatoriju imamo podatke još unazad od 90-ih, tako da za jedan dio jedinki sad znamo već i 4. generaciju. Znači majka, mladunče, onda njeno mladunče i tako dalje, tako da imamo zapravo već, mogli bi reći, obiteljska stabla za jedan dobar dio njih. I populacija morskih kornjača središte je proučavanja ovih morskih biologa. Bavimo se istraživanjem, edukacijom, vodimo i oporavilište za morske kornjače na Lošinju gdje zbrinjavamo ozlijeđene ili bolesne jedinke, većinom glavatih želvi koje su najbrojnija vrsta morskih kornjača u Jadranu. I evo sve to sa ciljem dakle njihovog uspješnog oporavka i povratka u prirodu. U morskim se dubinama posljednjeg desetljeća buka udvostručila, pa je projekt Plavog svijeta koji mjeri razinu buke sve aktualniji. Morski organizmi oni koriste zvuk za komunikaciju, za teritorij, za pronalaženje partnera, na kraju krajeva za orijentaciju u svom okolišu, a buka u stvari sprječava njihovo normalno funkcioniranje u okolišu i dovodi do toga da organizmi ili se povećava smrtnost larvi, neke životinje poput na primjer dupina će radije otići u neko drugo područje gdje je manja buka, iako u području u kojem su trenutno možda imaju hranu i podižu svoje mladunce, može dovesti do njihovog gubitka sluha, što na kraju isto dovodi do toga da postanu i lak plijen drugim životinjama. Nedavno je kod Novog Vinodolskog mještanin snimio povremenog posjetitelja Jadrana osjetljivu sedmoprugu u Smiljaču. Ovom prilikom bi dakako voljeli pozvati građane da ukoliko budu imali prilike susresti ovu vrstu, da nam dojave svoje opažanja kako bi mogli pratiti njezino kretanje. I evo nadamo se da će ona također pronaći bez poteškoća svoj put prema dubinama u kojima inače obitava. A naiđe li se na jato dupina, najprije je potrebno smanjiti gas ili čak ugasiti motor na plovilu. Držati se paralelno sa životinjama tako da one imaju prostora za skrenut, znači ne ići za njima ili ispred njih, presjecati im put, nego paralelno s njima da oni mogu birati svoj smjer kretanja. A jedan se dupin danima igra oko barki i bova u lučici Kantrida. I vjerujemo da je bez stresa našao put prema otvorenom moru.